evo počet ću od kraja, osvrnut ću se na izjavu gospodina Zekanovića koji uopće i nije bio, nije bio u sabornici, nije bio na raspravi kada smo govorili o potrebi da se majkama koje su izgubili dijete nakon što su ga njegovale zbog posebnih potreba ili invaliditeta omogući naknada u trajanju od 6 mjeseci nakon smrti. Istovremeno, taj isti gospodin Zekanović, kao i suverenisti koji nisu bili na raspravi, kao i Most koji također nije bio na raspravi, svi oni, kao i ja, kao i svi drugi političari, imaju pravo na naknadu od 6 mjeseci pune plaće, a nakon toga još daljnjih 6 mjeseci naknadu u iznosu od pola plaće. Prije toga ste vi mediji pitali, gospođo Murganić, hoće li se zastupnici iz redova HDZ-a s invaliditetom ispričati. Očito je da neće. Očito je da neće. Isto tako je očito da neće uvažiti niti zahtjeve osoba sa invaliditetom, niti njihovih roditelja, niti svih onih udruga. Ova vlast je tim ljudima pokazala da su svi oni za HDZ apsolutno nitko i ništa. Ako itko manipulira u Hrvatskom saboru, to je HDZ koji ljudima uskraćuje temeljna prava iz Ustava i ne jamči im socijalnu sigurnost, a Hrvatska bi po Ustavu trebala biti socijalna država. S obzirom da im se neće ispričati ovako bešćutna vlast, evo ja ću se ispričati građanima što nemaju državu kako su sanjali i kako su trebali imati. A između ostalog, jedan od razloga zašto nemamo državu, to je i ova situacija u kojoj Hrvatski sabor, ali i čitav politički establishment šuti i ignorira činjenicu da su predsjednik države i predsjednik vlade jedan drugog optužili za kršenje Ustava. Ne smijemo se ponašati kao da se nije dogodilo ništa. Pitanje, može li ova država natjerati svoj državni vrh da se pridržava Ustava, je temeljno pitanje, temeljna tema, imaju li uopće građani svoju državu ili su u takvoj državi nemoćnoj da kontrolira vlastitu vlast i sami građani, pa tako i sva njihova prava i interesi u potpunosti zanijekani. Mislim da bi rasprava o novom državnom ustroju, o novom uređenju odnosa između različitih grana državne vlasti trebala biti prva i glavna tema u svim nadolazećim kampanjama i u svim izbornim procesima koje nas čekaju tijekom sljedeće godine. Hvala.